Ova poduzetnička institucija pruža potpore različitog tipa, najčešće poduzetnicima, početnicima te ljudima koji dolaze sa sveučilišta, a kojima treba pomoć da plasiraju rezultat istraživanja na tržište ukoliko ima industrijsku primjenu. Onaj dio kako osnovati tvrtku i koji oblik društva si odabrati, to je najmanji problem, to se brzo riješi, imamo i HitroHR koji u tome pomaže, međutim problemi počinju kad treba od početne ideje formulirati proizvod ili uslugu i mi pomažemo u savjetovanju u kojim smjerom ići. I to u razvojnom i poslovnom segmentu. Većina uvijek potrebuje kapital, pa u znanstveno-tehnologijskom parku prate državne i europske natječaje i potpore. Najčešće zapinju kada i uspiju formirati svoj proizvod, kada trebaju početi prodavati. Znači, puno njih su po nekakvoj vokaciji tehnolozi koji nisu nikad imali prilike raditi u praksi, u poduzetništvu, ne znaju ni kako pričati s investitorima, niti kako pregovarati, znači kako bi išao pregovarački postupak i u tom dijelu im treba najveća pomoć. Jer se najčešće događa da ako netko odustane, učini to u ovom segmentu. Stoga je jedan od ciljeva i umrežavanje s drugim poduzetnicima i ekspertima. Mi smo nekakav katalizator, nastojimo to biti, koji usmjerava poduzetnike da im se ne događa, da nikako ne mogu riješiti svoj problem koji trenutno imaju. Znači moraju od tog problema negdje krenuti dalje. Mi smo ti koji to pokušavamo olakšati. U parku nastoje ljudima uštediti novac i vrijeme te argumentima buduće poduzetnike usmjeriti na pravi put.